Svoj dan danas obilježava i općina Sirač. Ovogodišnje obilježavanje dana općine započelo je prošli tjedan s proslavom Dana škole, a nastavljeno je danas svečanom misom u povodu Dana župe, pohoda Blažene Djevice Marije te svečanom sjednicom vijeća. Na svečanoj sjednici Siračkog vijeća uz kratak osvrt na sve investicije pokrenute u proteklom razdoblju, među kojima prvo mjesto zauzima izgradnja kanalizacijske mreže, još je jednom istaknut njen loš prometni položaj. I onako tešku situaciju pogoršalo je prije godinu dana zatvaranje pruge od Pčelića do Daruvara, a puno se očekuje i prometnog pravca D5. Ta pruga vozi nažalost samo do Sirača, mi ćemo se ovdje boriti da ona ide do Daruvara i to imamo i obećano, ali očekujemo da će ta pruga danas sutra ići onako kako je išla, znači do Pčelića. Isto tako moram naglasiti da brza cesta D5 koja treba povezivati od Virovitice skroz preko Daruvara dolje do Lipika i dalje prema Novskoj. Očekujemo da i ta brza cesta, očekivali smo da će ići bliže nama, međutim dobili smo, Sirač je dobio poseban priključak u Badljevini. Zbog čak 3,5 milijuna tona tereta koliko se svake godine proveze središnjom ulicom u naselju Sirač, Radićevom ulicom, most na potoku Dubnica doveden je u iznimno loše stanje i nužna je njegova što skorija sanacija. U taj će se posao uključiti i županija. Ja mogu reći da će županija ovu godinu, znači putem svoje županijske uprave za ceste, izdvojiti 650.000 kuna za proširenje ovog tu mosta koji je sigurno problem, a zapravo znamo da je to jedina i glavna zapravo prometnica ovoga Sirača prema znači Daruvaru, prema Zagrebu ili prema sjedištu naše županije. Pored već spomenutih radova na izgradnji kanalizacijske mreže, u tijeku su i aktivnosti na izgradnji pročistača otpadnih voda vrijednog 8,5 milijuna kuna, a veliki se napori ulažu da poduzetnička zona Lanara konačno profunkcionira. Tu je ulaganje u mlade uz pomoć stipendija, pomaže se i sport i kultura. Mi kad bi htjeli dati neki realan osvrt za prošlu godinu možemo biti relativno zadovoljni, jer smo tamo godinu prije bili ostvarili minus od nekih 2.700.000 i prošlu godinu smo uspjeli to, da tako kažemo, s nula dovesti na 134.000 minusa, što je vrlo zadovoljavajuće, a uz to se napravilo dosta toga na infrastrukturi. Na svečanoj su sjednici dodijeljena i posebna općinska priznanja zaslužnim građanima. Ove godine ona su uručena strijelcu Miroslavu Krajceru, siračkoj liječnici Ljiljani Žunić te bračnom paru Ivanki i Florijanu Križ.